kako nekom uopće nešto tako može pas na pamet. Evo, čula sam da se kradu auti, da se kradu stanovi, da se kradu torbice i tako neke stvari, ali da neko ukrade grob sa precima, grobno mjesto, što je nekom sveto, a nekom znači nekakav financijski izvor, ne znam. Informacija da mi nismo jedini me zapravo zgrozila, jer ste suočeni sa činjenicom da vam neko u obitelji može umreti, da ga nemate di pokopati, da ste zapravo bespomoćni, usprkos pravnoj državi, koja je u našem slučaju po meni zakazala. Da, ovim dvijema ženama i njihovim obiteljima ukradena su obiteljska grobna mjesta na Mirogoju. Obitelji Leskovac čak tri, a otkrili su kada je već sve bilo gotovo. Zbog toga obitelj već godinu dana ne može niti održavati grob. Situacija je bila takva da je baka bila bolesna, završila u staračkom domu nakon što je 2 godine bolovala od demencije i na kraju dobila koronu na gerijatriji i onda su joj smjestili na Sveti Duh i ja sam išla po poštu kod nje u njezin stan i u kasliću sam našla obavijest od gradskih groblja da je baka ustupila svoja tri grobna mjesta gospodinu Pašiću i da mi više nismo korisnici groba, to jest ona da više nije korisnik groba. Šokirana Željka Leskovac, koja je snaha vlasnice grobnih mjesta, prvi sljedeći radni dan se uputila u upravu gradskih groblja kako bi provjerila o čemu se radi. Ja sam vidjela da to nije niti prezime odgovarajuće, niti OIB, niti potpis, ništa. I vidjela sam da piše od ostraga štambilj, odnosno potpis javnog bilježnika. Rekla, dajte da barem pitam, ja sam odmah rekla da je to sve falsificirano, ali da li ja mogu, onda vidjela sam koji je javni bilježnik i išli smo odmah zvati javnog bilježnika. Čovjek je rekao da je to falsificirano, da on po tim brojem nema nikakav ugovor o ustupanju groba, da ima sasvim drugi nekakav predugovor. Prevara je bila jasna kao dan, kaže Željka, jer baka ne da nije imala namjeru prodati grobna mjesta koja su u obitelji više od 100 godina, nego je već dala uklesati svoje ime na nadgrobni spomenik. Lijepo se to vidi, di je baka. Dođi. To vidiš? Kao što vidi? Vidi se lijepo, piše Marija Jambrošić. 34. godina, lijepo si žena dala upisati, tako da onda više nema brige kad umre. Upravo se to i dogodilo. Baka je umrla i već više od godinu dana zbog prevare kojom su obiteljska grobna mjesta prepisana na drugu osobu, ne mogu je pokopati u njezin grob. Baka je, kako ja to volim reći, u špajzi na Mirogoju. Ja ne znam kako izgleda ta prostorija, mi smo ju kremirali. Ja postavljam pitanje šta bi se desilo da ju nismo kremirali, gdje bi ju onda držali? Da imamo leš godinu i pol dana. Jel bi baka onda bila negdje u frižideru, pretpostavljam, ne? Pa je to možda bolja varijanta, ne biti u špajzi nego u frižideru. Ne znam, zgrožena sam. Urnu nisu mogli odnijeti kući, a njezino čuvanje su morali platiti. Gotovo 2000 kuna. Gotovo identična situacija dogodila se i obitelji Simić-Vakanović. I oni su zapravo nakon nekog vremena shvatili odjednom da njihov grob više nije njihov. Srećom njima nitko nije preminuo, pa situacija nije toliko grozna, priča nam Emilija Simić-Vakanović, koja se radi posla preselila u Rijeku. Grobno mjesto na Mirogoju, koje je naslijedila, također je krivotvorenim ugovorom preneseno na drugu osobu. Prošlo ljeto nisam dobila uplatnicu za to navedeno grobno mjesto. Zvala sam Mirogoj, kontaktirala sam ih i bilo mi je rečeno da je uplatnica poslana, ali na drugu adresu. Budući da ja nisam mijenjala adresu, bilo mi je sumnjivo i otišla sam na Mirogoj. Imala je što vidjeti. Kao u slučaju obitelji Leskovac, njihov grob je krivotvorenim ugovorom prenesen na nekog drugog. Pa krivotvoreno je. Znači, ugovor je krivotvoren. Krivotvorena je moj broj osobne iskaznice, adresa je navedena kao stara, moj potpis je krivotvoren, sve. I ovdje je prevara vrlo jasna. Osim krivih podataka, lažni ugovor krivotvoren je kod javne bilježnice na dan kad Emilija nije mogla biti tamo. To je vjerno kod javnog bilježnika u Varaždinu na dan kada ja nisam bila u Varaždinu, kad sam bila u Zagrebu u KBC-u. Oba ukradena grobna mjesta se nalaze na takozvanim atraktivnim lokacijama u središtu Miroga, tik do groba Franje Tuđmana. U oba slučaja cijelu situaciju blokira i činjenica da ne samo da su grobovi krivotvorenim dokumentima preneseni na druge osobe, već su ga te druge osobe ustupile ili prodale trećim osobama. Ta treća osoba je sada vlasnik tog grobnog mjesta, odnosno ima pravo korištenja tog grobnog mjesta, ali mislim da ga ne može koristiti budući zbog svega ovog cijelog postupka. A jeste vi imali prilike vidjeti tu gospođu, što ona kaže? Jesam na sudu, minimalno smo komunicirale, rekla da je ona isto oštećena. Tragedija je zapravo da je cijeli ugovor falsificiran i da je preprodan i da sljedeći kupac koji je, dakle prvi kupac, čovjek koji je falsificirao ugovor je priznao da je falsificirao.
i podignuta je optužnica protiv njega, a gospodin Čilaš, koji je sljedeći kupac, ne želi odustati od groba. Iako smo ga upozorili i odmah smo ga kontaktirali i rekli da u dobroj namjeri, da ako nije platio grob, ni ne plaća grob, jer da baka sigurno ne bi ostavila i ustupila grob, u krajnjoj liniji baka se je upisala. Ona je napisala svoje ime i prezime na spomenik. Čovjek je rekao da nije pokazao nikakvu empatiju i rekao je da dobro ispustio slušalicu kad smo ga nazvali. Grob Željkine obitelji od osobe koja je priznala krivotvorenje ugovora kupio je Vinko Čilaš, bivši suvlasnik Pampeka. Zvali smo ga. Isti odvjetnički ured zastupa obje naše sugovornice. U jednom slučaju onaj tko je krivotvorio ugovore je priznao prevaru, a u drugom u sud ne može ući u trag. Oba su, kako smo rekli, prenijela ili prodala grobove. Svi ovi daljnji prijenosi i ustupi, ti ljudi vam se vade na povjerenje u javne knjige, jer se povezuje sa Zakonom o zemljišnim knjigama, odnosno na povjerenje u očevidnik, jer taj netko koji njima ustupio grob je zapravo upisan u taj očevidnik. I on kaže da je on kupio u dobroj vjeri. U zapisnicima suda se spominju dvije brojke, 80.000 kuna i 80.000 eura. No koliko je točno platio za grob nismo uspjeli doznati od Čilaša, koji se u konačnici javio na telefon, ali nije htio razgovarati na ovu temu, te je poklopio slušalicu. Prvi kupac je priznao i čovjek je dapače nije se uopće branio i dobili smo odgovor na tužbu da se sve priznaje. Njegov odvjetnik je sve priznao i dignuta je optužnica po tri točke, kaznena. I to su predali na DORH. Dakle, DORH je pa skoro nepunih 6 mjeseci ostavio da to stoji negdje, u ladici ili ne znam gdje, i nisu poduzeli ništa. Iako sam ja pisala i molila i kumila da ubrzaju, da imamo baku koja je mrtva i da ne možemo ju pokopati. U slučaju Emiline obiteljske grobnice sada je vlasnica Nataša Šprem. U telefonskom razgovoru njezin otac nam je rekao kako je grobno mjesto kupila ni kriva ni dužna, te da su je neki kriminalci prevarili. Zamolili smo ga da nam se ona povratno javi kako bismo mogli čuti njezinu verziju priče, međutim do zaključenja priloga nije nas nazvala. Grobna mjesta se po zakonu o grobljima mogu samo prenositi se može pravo korištenja. Jel? Dakle, osoba koja je korisnik može prenijeti pravo korištenja ili groblje ako se ne plaća naknada, sad da ne ulazimo u to, može isto tako dodijeliti nekome drugome. Ali dakle, oni se prenose. Ovdje se evidentno u jednom i drugom slučaju radi o naplatnom pravnom poslu. Dakle, neko je očigledno platio za ta grobna mjesta. Emilija je kaznenu prijavu predala prije gotovo godinu dana, Željka i nešto više od toga. Obje su podignule građansku tužbu. Ja sam trenutno nigdje jer ne mogu dobiti niti zabranu korištenja toga groba od te treće strane, niti mogu pravno riješiti nazad svoje vlasništvo. Sljedeće što sam napravila, da sam odmah tražila da se obustavi i unese privremena mjera, odmah na komadu papira, da je to sve falsificirano i da ja idem iz ovih stopa na policiju. Tamo sam dala izjavu, oni su napravili zapisnik. Dakle, to je bilo u 3. mjesecu 2022. Sad je 6. mjesec 2023. Naša baka još uvijek nije pokopana. Dakle, prošle godinu i 3 mjeseca, skoro 10.4. je bila godišnjica. Dosta toga ovisi o kaznenom postupku, dakle i kazneni postupci su pokrenuti. Svi su negdje u fazama istrage, tako da još nema nekakve odluke. Jel? Puno bi bilo lakše i u ovim postupcima da je kaznen u nekakvom daljnjem tijeku postupka. Bili bi jako sretni da je dovršen. Za sad se provode te radnje nekakve prethodne, pa ćemo vidjeti šta će biti i kako će se dalje stvar razvijati. Jel? Iz DORH-a su nam potvrdili da je podignuta optužnica u slučaju Leskovac. I to je za sad sve. Iako se radi o različitim ljudima koji su izveli prevaru, naše sugovornice vjeruju da se radi o organiziranom kriminalu. Po podacima na osnovu kojih su krivotvoreni ugovori, jasno je da ih je morao ustupiti netko iz gradskih groblja, tvrde. Upravi groblja su rekli da oni na temelju ugovora, znači, vrše prijepis korištenja grobnog mjesta i da oni, da to nije u njihovoj nadležnosti, znači da se to provjerava. Postoji u ovom trenutku, ako se ne varam, 7 slučajeva kao što je naš. To smo neslužbeno saznali.
da je problem očito dublji, a ne samo da to nije sporadičan slučaj i da se ne radi samo naprosto o jednom slučaju prevare jednog nadobudnog čovjeka, nego da je to organiziran posao. Iz uprave gradskih groblja nisu odgovorili niti na jedno naše pitanje. Rekli su da ne mogu davati izjave jer je kriminalistička istraga u tijeku. Još uvijek niti jedna niti druga ne mogu do svojih obiteljskih grobnica koje, kako smo rekli, ne smiju niti održavati, obzirom da je formalno spor na njima u tijeku. Godinu i pol dana traje agonija da kao prvo pokopamo baku, a kao drugo da gradska groblja odrade svoj posao, jer su gradska groblja napravila veliki propust. Ljudi koji rade u gradskim grobljima su se ponijeli neprofesionalno i neposlovno. Nisu provjeravali OIB, nisu provjeravali potpis, ništa nisu provjerili. I sljedeće, mislim da mi sad moramo privatnom tužbom dokazivati zapravo da je grob naš. Očekivala sam iskreno da će se to riješiti, da će institucije raditi svoj posao, da ću već biti korak bliže rješenju. Ali još uvijek ništa zapravo? Ne. Ova bizarna priča, zapravo tragedija, još uvijek na vidiku nema rješenja. Neosporno se radi o ozbiljnom kriminalu koji se ne bi mogao događati bez pristupa očevidniku grobnih mjesta. Ono što jest nepoznanica je zašto državno odvjetništvo tome još uvijek nije stalo na kraj.